अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, učenje Islama je takvo učenje koje je objavljeno časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To učenje nas upućuje u svakoj stvari i svaki od nas kad bi svaki od nas ponašao se po tim uputama, onda bi bila stvoreno vrlo divno društvo. Sada u nemuslimanskom svijetu oni koji kritikuju islam i postupke muslimana, umjesto kritikovanja, kad bi se oni držali učenja islama u istinskom smislu stvari, ovi ljudi bi onda davali primjer dobrih postupaka muslimanima i cijenili bi učenja islama. Međutim, nažalost, većina muslimana, i da muslimani pokazuju primjer da se drže učenja islama, bili bi primjer ovim ljudima. Međutim, većina ljudi čitaju ove naredbe Allaha dželešanuhu. Oni uči o tome, čitaju i također gledaju na ta učenja s velikim poštovanjem. Međutim, kad dođe do toga da postupaju u skladu s tim, oni to zanemaruju. U časnom Kur'anu je jako mnogo naredbi koji su tamo spomenute. Međutim, sve ove naredbe Allah je skupa stavio u jednu rečenicu govoreći, to jest u prevodu znači zaista za vas je izvanredan primjer u primjeru časnog poslanika, u primjeru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga slijedite. I život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u njegovoj kući kakav je bio i u društvenim odnosima i u kontekstu drugih svih odnosa, sve je to bazirano bilo na udovoljavanju, odnosno pridržavanju učenja časnog Kur'ana. Zbog toga stvarni uspjeh se samo može postići kad mi u svakoj stvari budemo držali ovaj primjer ispred sebe u svim stvarima. Ponekad ljudi u raznim primjerima, pitanjima pokazuju dobar primjer, međutim, prividno stvari koje izgledaju male i beznačajne, oni to zanemaruju na takav način kao da uopšte te stvari nemaju nikakve važnosti.
dok je činjenica upravo suprotna. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je skrenuo pažnju na ove stvari u svojim izjavama i tvrdnjama i također je skrenuo pažnju kroz svoje lične primjere. Zbog toga, ako hoćemo da svoje živote učinimo mirnim, ako hoćemo da dobijemo Allahove blagoslove, onda moramo posvojiti ove morale i učiniti tu dilom svog života. Kakav je bio moral u životu časnog poslanika, slave sem našeg učitelja. U svakoj stvari on je dao uputu i predstavio nam to. Onda u ovo doba istinski sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je također predstavio vrlo jasno ovaj primjer i skrenuo je našu pažnju na plemeniti primjer poslanika. Danas, pozivajući se na ovo, ja želim, Huzur kaže, da skrenem pažnju u pogledu odgovornosti muškaraca u određenim aspektima. Muškarac kao staratelj kuće ima određene odgovornosti i dužnosti kao muž, također odgovornosti također kao otac i onda prema svojim potomcima ima odgovornosti i u odnosu prema djeci. Kad bi svi ljudi razumjeli svoje odgovornosti i ispunili ih u cijelosti, onda upravo ova stvar bi postala sredstvo i način za stvaranje mira u društvu na ogromnoj skali, na ogromnom stepenu i bilo bi stvoreno bratstvo. Ove stvari bi postale sredstvo od kako treba odgoja djeci i također za utemeljenje ljudskih prava i to bi postalo sredstvo toga, način da se to postigne. I porodični život bio bi temeljen mir u porodičnom životu. Sada problemi u raznim porodicama, ja saznam o njima, dok muškarac smatra sebe da je staratelj kući i misli da je on superioran i da on ima svo poštovanje i ne poštuje ženu, niti ispunjava njene prave, niti ispunjava dužnosti prema obuki djece i odgoju. Zapravo, ovakve vrste prigovora iz Indije i iz Pakistana koji dolazi od nekih žena iz Pakistana ima nekih prigovora da muževi čak tuku žene u tolikoj mjeri da oni ostave tragove na njihovom tijelu i nekad imaju otekline zbog ovog tuče. Ljudi koji žive u ovim zapadnim zemljama također nekada rade ovakvu vrstu stvari. I onda prema djeci, dječacima i djevojčicama oni čine nepravdu i njihov tretman ide do te mjere okrutnosti. Ako nakon vjerovanja obećanog Mesiju, alejhiselam, uprkos ove činjenici da što oni vjeruju u obećanog Mesiju, možda ako hoće da žive kao drugi ljudi, ako hoće da žive kao oni muslimani koji ništa ne znaju o religiji i tretiraju svoje žene i djecu kao neuki ljudi, neznalice, onda s ciljem da ćete promijeniti, da će dati obećanje da će promijeniti svoje stanje i ulazite u bajat obećanog Mesije salema, onda nema neke koristi od toga ako vi nastavite sa svojim starim navikama. Huzur kaže, je li stvar takva da muškarci, oni koji imaju odgovornost da ispune prava prema Allahu i dužnosti prema Allahu, a praktičan standard njihovih dnevnih odgovornosti leži na njihovim ramenima, jer oni ispunjavaju svoje dužnosti. Ako ispunjavaju svoje dužnosti, onda je nemoguće da u njihovim kućama bude ikakve nepravde. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvo i prije svega
u položaju kao poglavar porodice, glava porodice. On je istakao položaj Allahove jedinstvenosti i obučavao djecu da postupaju u tim svojim primjerom kroz ljubav i naklonost, a ne kroz prisilu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio glava svoje porodice i s ciljem da popravi ljude, da ih reformiše i da popravi svoj narod i društvo, uprkos svih ovih dužnosti na svojim ramenima, on je ispunio dužnosti prema članovima svoje porodice kroz ljubav i naklonost. On je ispunio ove svoje dužnosti. Dužnosti kao glava porodice, ispunio je svoje dužnosti na takav način da je prvo učinio da oni shvate da je njihova prva odgovornost obožavanje Allaha i da utemelji Allahovu jedinstvenost. Hazret Ajša radijallahu anhu kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustajao uveče da klanja nafil namaz u noću prije sabah namaza, fadž namaza. On je budio članove svoje porodice tako da bi prosuo malo prstima, pošpricao vode po njihovom licu i ispunjavao je dužnosti prema Bogu, odnosno prava Božja. Kako je onda on ispunio dužnosti prema svojoj porodici, članima porodice? Ovi poslovi koji možda mogu žene obaviti, on mi ipak pomagao i sarađivao sa njima. Hazret Ajša kaže, sve kad je bio kod kuće, uvijek je pomagao svojim ženama i uvijek je bio zauzet da im pomaže do momenta kad bi bio pozvan da ide u džamiju radi namaza. To je taj plemeniti primjer koji mi treba da slijedimo i moramo ga slijediti, a ne da tretiramo žene na takav način koji je jednak nepravdi, koji se svodi nepravdi. Hazret Ajša radijallahu anha u pogledu kućnih obaveza, spominjući detalje toga, ona dalje kaže, slično tome, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također popravljao svoju vlastitu odjeću, krpio i također cipele i donosio je vodu iz bunara. Dakle, gledajući na ove primjere, imajući to u vidu, mnogi muževi treba da sebe analiziraju i treba da posvete pažnju ovoj stvari. Da li je to njihov tretman prema ženama i članovima porodice u kući? Je li takav u skladu sa primjerom časnog poslanika? U pogledu svojih ashaba, on im je govorio, jednom prilikom je rekao da je njihova dužnost, i Hazret Ebu Hureyre prenosi da među vjernicima muškarac koji njegova vjera je savršena, čiji je moral i vladanje savršeni. I rekao je, među vama najbolji je onaj koji je najbolji u svom tretmanu prema ženama i damama. Dakle, svaki pojedinac koji svoju ženu tretira kako treba da analizira sebe i svoje ponašanje. Dobar moral i dobar tretman prema ženi nije nešto samo što se vidi, nego zapravo on je rekao, ovo je svjedočenje visokog karaktera osobe. Hazreti Mesih Maud alejhiselam je govorio o odgovornosti muža i tretiranju prema ženama. On je rekao, osim za vrlo očite nečasne stvari, muškarac treba da toleriše ostale stvari, treba da postupuje prema žena vrlo lijepo. I kažem, ja sam vrlo postiđen kad je neko grub prema ženi, neki muškarac. Najbolji način da ispunite svoje dužnosti u ovoj stvari je da treba da svoje žene tretiramo vrlo ljubazno i ponizno. Jedan put u pogledu vrlo grubog govora, jedna
jedan čovjek je spomenuo u svom društvu da svoju ženu tretira na vrlo grub način. Obećani Mesija alejhi selam je bio jako rastužen ovim informacijom i rekao je: naši ljudi ne smiju biti takvi. I ovaj pisac dalje kaže: obećani Mesija alejhi selam je nastavio govoriti o ovoj temi da se članovi porodice i žene tretiraju na lijep način u porodičnom životu. Na jednom mjestu je rekao: ja sam govorio sa svojom ženom malo povišenim tonom, smatrao sam da taj glasan glas, tu je bio element nezadovoljstva u tome. On je govorio glasno i mislio je i kaže da je bol mog srca bio dio toga. Međutim, u isto vrijeme nijedna riječ nije izgovorena koja bi povrijedila nekoga ili gruba riječ. Uprkos toga on kaže: ja sam učinio istikvar i tražio oprost od Allaha dugo vremena zbog toga i stalno sam upućivao dove Allahu i također sam dao sadaku. Da ovaj grub tretman prema mojoj ženi može biti rezultat neke skrivene slabosti ili grijeha. Ovo je primjer koji mi treba da slijedimo. Ovo je primjer obećanog Mesija alejhi selame. I kad bi neko bio vrlo grub u svom tretmanu prema ženi, on je uvijek izražavao svoj bol i zabrinutost i savjetovao je i rekao: ovi ljudi koji u svom tretmanu prema ženama zbog sitnih stvari dižu ruke i udare i pokazuju nezadovoljstvo i koriste grube riječi, oni treba da vode računa o svojim dužnostima i odgovornostima. Dakle, tuča je nešto drugo, udanje je nešto drugo. On je rekao: neki ljudi čak povrede svoju ženu. Za ove ljude ovo je povod velike zabrinutosti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema njemu rekao je onda: vjera ovih ljudi nije potpuna. Ako je to tako, treba da bude da se brinu o svojoj vjeri. I zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što je on rekao, i također obećani Mesija alejhi selam su bili zabrinuti zbog ovih stvari. Osoba koja nema visok standard svoje vjere, on može posrnuti bilo gdje u životu. Kao što sam rekao, ove stvari prividno izgledaju male, ali one zapravo nisu male. U ovim zemljama stvar ide u ruke policije onda ako se to dogodi i onda policija krivi zajednicu i ovi ljudi imaju svjetovnu kaznu, međutim također imaju nezadovoljstvo Allahovo. Neki ljudi možda kažu da postoji takva i takva slabost kod žena i mi moramo biti grube prema njima. U tom momentu muškarci također treba sebe da analiziraju da li oni imaju takav standard vjeri, takav zahtjev vjeri. Hazret obećan Mesija alejhi selam savjetujući takve ljude kaže: muškarac ako nije pobožan, kako onda žena može biti pobožna žena? Prvi uvjet je da muškarac mora biti pobožan. I samo onda njegova žena će također biti pobožna žena. On je rekao: ako muškarac postaje pobožan, onda će također žena postati pobožna. I on je rekao: ne treba da savjetujete, da bude savjet samo kroz riječi. Nemojte davati savjet grubim riječima i ukarajući i prekoravajući, nego zapravo kroz svoje postupke, kroz svoja djela pokažite da ste vi zaista pobožna osoba. I na svakom koraku kojeg poduzimate da to bude u skladu sa Allahovim naredbama. Dakle, takav savjet koji te dat kroz postupke je vrlo djelotvoran savjet. I on je rekao: ne samo žena, nego ko je tu, ko postoji da prihvata samo riječi ako nema postupaka i djela. Ako čovjek ima uvrnutosti u sebi, onda žena je cijelo vrijeme svjedok tome i osoba koja se ne boji Boga, kako onda žena da se uvijek boji takvog čovjeka? Niti savjet takvog hodže nije uopšte djelotvoran, niti savjet muža.
ako on jedno radi, jedno govori. U svakoj situaciji praktičan primjer je to što je najdjelotvorniji. Dakle, kad muž ustane noću i plače pred Allahom i čini ibadet, onda će, kad to žena vidi jedan dan, dva ili više, također će ona voditi računa o vjeri, također će biti pod utjecajem takvog plemenitog primjera. Žene imaju veliku odliku da budu, na njih utiče i impresionira i dojmi se primjeri. Nema, i onda nije potrebna nekakva institucija ni metod da onda popravi takve žene, kao što može biti djelotvoran primjer muža, dobar primjer muža. Ako hoće da njih popravi, onda mora muž biti dobar primjer i žene će se automatski popraviti. I on kaže, Allah Đelešanu je spomenuo i muškarci i žene kao jednu osobu. I nepravda je muža da oni daju priliku ženama da one jednostavno da ističu njihove mahane. Nikada ne trebate nikakve prilike da oni govore o takvoj mahani žene, da oni rade te takve stvari i da onda žena kaže ti radiš ove i ove stvari. Nego on kaže treba da budete tako čvrsti u svom dobrim primjerima i pobožnosti da žene osjećaju se umorne i da ne osjećaju nikakvu slabost i onda će razumjeti stvarne zahtjeve vjere. I uprkos što tragaju u svim, da nađu neku mahanu kod muža, da se umori od traženja, a da ne budu u stanju da nađu nikakvu slabost, onda će oni biti naklonjene religijskim stvarima. Ovdje ja sam vidio da žene ponekad su više pobožne i religiozne i one prigovaraju i kažu da njihovi muževi nisu naklonjeni religiji koliko treba biti. S jedne strane, očekivanje je ovo da obećani Mesija a.s. je imao ovo očekivanje od takvih muškaraca koji uđu njegov bajat odanosti, a s druge strane vidimo da mnogi muškarci su takvi, kao što sam rekao, o kojima dolaze prigovori meni od strane njihovih žena i oni su nemani prema svom ibadetu i namazima, a da ne mislimo o klanjanju namaza u džematu. Njihovo vjersko znanje je slabo, u svojim doprinosima su slabi i na televiziji gledaju loše programe, a ne posvećuju pažnju obuki djece i odgoju djece. Ako hoće da budu glava porodice, onda treba da nastoji da bude kako treba očevi, a ne da samo pregovaraju i da viču na žene. I umjesto, u mnogim porodicama situacija je takva da žene poučavaju muža dobrom moralu i dobrim postupcima i skreću pažnju da djeca ne bi otišla na krivu stranu. Ove porodice, kad djeca pati od nedostatka odgoja, općenito uzrok toga dogodi se da je nedostatak pažnje od strane oca ili nepotrebna grubost prema djeci. Ponekad djeca meni također dođu i prigovaraju, kažu naš otac nama ne postupa kako lijepo prema svojoj ženi, prema našoj majci ili prema nama. Ako hoćete da svoju kućanstvo učinite mirnim, i ako hoćete da obučite nove generacije i da ih vežete i da budu vezani za religiju, onda muškarac mora posvetiti pažnju svom moralnom stanju. A Hazreti Mesih Maud a.s. savjetujući muškarce dalje kaže zapravo muškarac svoje kuće, ako on stvara loše dojmove, kako će onda biti loš dojam na njegovu porodicu kao posljedica loših njegovih dijela? Onda će to ići dalje u njihove buduće generacije, nastavit će se tako. On je rekao, muškarac uvijek mora koristiti svoje fizičke sposobnosti u prikladnim prilikama na prikladan način. Na primjer, jedna je odlika ljutnje, ako postoji ljutnja, ako se on naljuti, a ako to ide izvan umjerenosti, onda je to jedna forma ludila. Ponekad u ljudskoj prirodi je tako da se naljute, međutim ako to ide izvan granice, onda se to preokreće u ludilo.
I on kaže, u ludilu i ljutnji, u takvoj ljutnji, vrlo je malo razlike između ovo dvoje. Iako se osoba brzo naljuti, on ne može, on nije u stanju onda da govori mudro. I čak ako govorite s protivnicima, nemojte biti savladani ljutnjom i nemojte biti grubi u svom govoru. I ne treba da govorite grubo, čak ni sa onim ljudima koji nisu vjernici. Ovo je standard koji treba da utemeljite u svojim kućama u pogledu svog tretmana prema ženama i djeci. Ne treba da budete ljuti, čak i ako je osoba s kojom razgovarate protiv, čak s tom osobom ne treba da budete grubi i ne smijete ništa raditi što je u suprotnom mudrosti. Ako razgovarate sa nevjernikom, musliman, mumin nikad ne smije koristiti uvredljive i nečiste riječi. To nikad vjernik ne smije izgovarati. Kao što sam ranije spomenuo, Hudur kaže u Indiji i Pakistanu, žene u pogledu nepravde svojih muževa koji im čine, one meni pišu na mnogim mjestima u Kadijanu, Rabvi, odjeljene organizacije, pomoć organizacijama i tamo također odjeljenje. Treba da posvetite pažnju tome. Također u programa odgoja, također posvetite pažnju tim programima. Širenje poruke i one uče religijske stvari. Međutim, ako u kući postoji nemir, ako je takav slučaj, onda nema nikakve koristi u širenju i pronošenju poruke. Ako je psihologija žene i kad ona gleda na muža u pogledu toga, zatim Sima Udali Salam kaže, sve stvari koje muž čini, žena uvijek gleda na to, je li to dobro ili loše. I ona misli, moj muž ima jako mnogo vrlina kao što je bogobojaznost, strpljenje, ispravnost, poštenje i tako dalje. I žena bude u položaju da provjeri te stvari koje niko drugi ne može, jer ona svaki dan gleda na te stvari u kući, vidi svog muža. Zato se kaže da rečeno je da je žena kao kraljevac, jer ona krade dobar moral u kući na takav način i ponekad postepeno onda i ona postigne sve te dobre odlike. Neka osoba nekad napustila islam, postala kršćan, neki čovjek i onda je žena također postala kršćan. Prvo su počeli da piju alkohol, onda su napustili pokrivanje i miješali su se ljudima koji nisu familija. I muž poslije nekog vremena se vratio u islam, uvidio svoju grešku. Kad se vratio u islam, onda je pitao svoju ženu i rekao, sada i ti postani musliman sa mnom. Ona je rekla, sada je za mene vrlo teško da postane musliman. Ove navike, uzimanja alkohola i sloboda koju sam stekla, rekla, ja sad to ne mogu napustiti. Ovo je izuzetna, krajnja stvari koje se mogu dogoditi. Da muškarac je napustio islam i onda je prihvatio kršćanstvo. Međutim, jako je mnogo muškaraca nalik tome. Oni ne napuštaju islam i što se tiče imena, oni su vezani za islam. Proglašavaju sebe da su muslimani. Međutim, u ime slobode jako je mnogo drugih stvari u koje se oni upliču. Kao što sam spomenuo, neki od ovih stvari sam ranije spomenuo, gledajući na njih ili gledajući muža, žene također padaju u istu formu ponašanja u slobode i onda muškarci uvide da žena postala previše slobodna i skinula je pokrivalo i onda nastoje da je vrate iz te slobode. I onda tu bude svađa i onda udaranje i sve ove stvari se također događaju u društvu. I kao što sam rekao, u ovim zemljama, onda policija odmah dođe u tim slučajevima
i odjeljenje koji pazi na prava žena i djece, onda oni također dolaze i tu raziđu se familiji, sve te stvari se mogu dogoditi i dolaze se i onda se porodica raspadne i možda djeca budu uništena. Takvi muškarci, očevi i muževi treba da uvide svoje odgovornosti i dužnosti. Ove dužnosti vezano prema njihovoj porodici i religiji idu rame uz rame. Dakle, Islam daje vam odgovornost i dužnost i stavlja na vas i treba da vodite računa o tome. U pogledu postupanja prema ženama, Hazreti Mesih Maud a.s. spominje na jednom mjestu način na koji je Islam zaštitio prava žena, nijedna religija to nije uradila. I vrlo kratkim riječima Allah je spomenuo i rekao: u prevodu to znači muškarac ima prava nad ženama kao tako i žene imaju određena prava nad muškarcima. U pogledu nekih ljudi čuje se, kažu da ove sirote žene, one su smatrane kao da njihova cipele, kao njihova obuća. I oni od njih traže usluge koji su vrlo loše i koriste jezik na takav način, takve riječi i tretiraju tako grubo kao da su one stavljene u grob, a još su žive. I neki su vrlo strogi o pokrivanju, vrlo su strogi i kruti u tome. To ne smijete biti tako kruti. Islam je vrlo civilizovana religija i također žene treba da budu umjerene, a ne u ime pokrivanja i vea da prelaze granice i da budu pretjerano slobodne. Ponekad se vidi da neke žene postanu vrlo slobodne i samo po imenu imaju pokrivaju se. To je potpuno pogrešno. Također žene znači treba da zapamte da glava i tijelo, ispunjavajući zahtjeve umjerenosti, to treba biti kako treba pokriveno i tijelo i glava. Ovo je Allahova naredba i to se mora slijediti. Odnos između muža i žene, kakav treba da bude standard i koji je primjer toga. Hazreti Mesih Maud a.s. kaže: postupanje muža prema ženi, njihov tretman treba da bude kao između dobrih prijatelja. I odnos prema Allahu, prvi svjedok tome je njihova žena. Ako odnos prema ženi njihov nije dobar, kako je onda moguće da takvi ljudi imaju dobar odnos sa Allahom, sa mogućim Allahom? Ako oni nisu dobri svojim porodicama, onda ne mogu biti dobri u odnosu prema Allahu, sa Allahom. Časni poslanik je rekao: to jest najbolji među vama je onaj koji je dobar u svom tretmanu prema svojoj porodici i ženama. Ovo su ti standardi koje svaki muškarac uvijek treba da nastoji da slijedi, onda odgovornost muškarca u položaju oca, kao oca, njegova dužnost je vrijedna da treba da je razumije. To se ne smatra se da je odgoj djece odgovornost samo majke. Nema sumnje da do određenih godina većina vremena oni potroše u društvu majke i mala djeca. I odgoj koji majka daje djetetu do velike mjere igra vrlo važnu ulogu majka u odgoju djece. Međutim, to ne znači da je otac potpuno razriješen svojih dužnosti. Roditelji također igraju svoju ulogu u odgoju djeci. Pogotovo kad su dječaci dođu 8-9 godina. Kad dođu do tih godina, onda oni žele pažnju oca. Pogotovo u ovim zapadnim društvima, gdje postoji više prilika za djecu da se udalje, da zastane od religije. Isti princip ovdje vrijedi koji je spomenut u odnosu prema djeci. Prema ženama zapravo. Muškarci, očevi treba da pokažu dobar primjer i da utemelje za njih dobar primjer, da pokažu dobar primjer svojoj djeci u svom ponašanju.
Očevi, dok treba da postupaju prema djeci s poštovanjem i da im odaju počast, da ih poštuju njihova, u isto vrijeme moraju paziti na svoju djecu, držati oko na djeci, da budu spašeni od loših uticaja društva i također prisustvo očeva i pažnja njihova daje djeci osjećaj sigurnosti. Ponekad roditelji meni prigovaraju o pažnji djece, međutim one postaju vrlo kruti i ne odgovaraju, da tako kažemo, onda govori nešto što nije istina i onda roditelji žele da budu bliski s djecom i općenito možemo vidjeti kao rezultat toga da slabost djeci počne da bude da onda slabost djece bude uklonjena ako roditelji postignu da budu bliži djetetu. Dakle, djeca kao rezultat društva oko njih s ciljem da ih učinimo da se osjećaju sigurnim, bolje da roditelji troše vrijeme sa svojom djecom i ovo je također odgovornost i dužnost, kao što treba posvetiti pažnju praktičnim primjerima obuke djece, oni također trebaju posvetiti pažnju i ibadetu i namazima. Ovo je također neophodna stvar. Religijska obuka, na to trebate obratiti pažnju i stvarni plodovi odgoja samo se postignu u pomoć Allaha dželešanu, međutim mi moramo uložiti napor i muškarci moraju uložiti napor u tom pogledu. Onda skrećući pažnju na namaz, na obuku djeci da čini namaz, obično Mesija alejhi selam kaže, on je rekao, uputa i odgoj, stvarni odgoj je zapravo Allahov posao. Istinski odgoj je Allahov posao i da postanete vrlo da insistirate i da budete grubi i da kritiskujete ih i zaustavljate od malih stvari, pošto smo mi odgovorni za uputu i mi možemo dovesti na ispravan put. To je zapravo skriveno onda pripisivanje drugova Allaha. Ako smatramo da je sve to na nama, zapravo je Allahova, mi treba doložimo napor i da molimo Allaha dželešanu za svoju djecu, kao i da poslijedi određene pravila kao disciplina, mi treba da im to spomenemo. Na općenit način mi treba da ih nekako naučimo da oni se drže naredbi, ali ne više od toga. I onda cijelu stvar treba da prepustimo Allahu dželešanu. Kao što ako je sjeme dobro, ako Bog da inšala, onda će plodovi tog drveta biti također dobri. Zato treba da zapamtimo da je obećani Mesija alejhi selam kad on kaže da treba da molimo Allaha za svoju djecu, onda standard ovih dova, ovog ibadeta treba da bude vrlo visok, ne treba da to uzimate olako. I s ciljem da dobijemo visoki standard ibadeta, mi treba da radimo vrlo naporno. Ovo nije obična stvar. Zato roditelji moraju posvetiti posebnu pažnju ovoj stvari. Kao otac, koliko mnogo pažnje treba da posveti obuci djeci, obećani Mesija alejhi selam spominje to u velikim detaljima, jednom prilikom do detalja. Neki ljudi, obećani Mesija rekao, neki ljudi misle da trebaju ostaviti nešto para za korist djece. Ja sam iznenađen da oni misle o tom da ostave neke pare iza sebe kad umru, ali oni ne uzimaju u obzir da treba da vode brigu o svom potomstvu, da njihovi potomci ne budu loši, da budu dobre djece i dobrog karaktera i da budu pobožni i dobrog karaktera. I ovo njima ne pada na pamet, a nikada ne brinu se o tim stvarima. Ponekada takvi ljudi skupe imetak za djecu i u pogledu sposobnosti djece ne pospaćuju nikakvu pažnju, jer su djeca sposobna za to. I u toku njihovog samog života oni prigovaraju o lošem karakteru svoje djece i onda imetak koji su oni možda nakupili na jako mnogo načina, na kraju
djeca vode nečastan život i završi na uzmanju alkohola i sve pare potroše na ove stvari. Dakle, ova kušnja u vašim potomcima je velika kušnja. Ako vaši potomci, vaša djeca, vi ne brinite se ni o čemu, onda je to vaš propust. Allah Đelešanhu kaže, on postaje staratelj bogobojaznih ljudi i pazi na njih. Postoji njihov staratelj. Ako vaši potomci su loše, bilo koja količina novca koju im ostavite, on će to potrošiti na loše način, loše puteve i zapadaći u takve kušnje za koje je određeno da dođu na njihov put. I ako roditelji učine da njihova djeca budu pobožni i bogobojazni, to je onda na to morate osvetiti najveću pažnju prema svojoj djeci i onda Allah Đelešanu pazi na takvu djecu. I Allah će voditi brigu o ovim ljudima onda kad oni narastu i biti njihov staratelj. To znači da treba da posvetimo pažnju reformi djece. Muslim kaže, ja sam bio dijete, onda sam odrastao, ja sam sada ostario, ja nisam vidio bogobojaznu osobu na takav način da je uvijek se bori, da je ikada zabrinut o financijama. Allah Đelešanu vodi brigu o bogobojaznim ljudima, njihovim potomcima za mnogo generacija. Dakle, vi postanite bogobojazni i ostavite dobar primjer pobožnosti i bogobojaznosti za sebe, svojoj djeci i potomcima. S ciljem da ispunite prava djeci, vi trebate učiniti svoj život u skladu s tim, u skladu s učenjima Islama koja su vam data. Samo u tom slučaju buduće generacije će slijediti ispravan put i to će postati stvarna radost očiju roditelja. On kaže, vi postanite prvo pobožni i također i za sebe ostavite dobar primjer bogobojaznosti. Postanite takvi s ciljem da djeca budu bogobojazna i molite, ali također Allah Đelešanu za to. Koliko god mnogo napora činite da ostavite im finansijsku neku, to isto i napori uložite za njihovu moral i za poštenje, ali prvo popravite sebe. Ako vi postanete bogobojazni visokog reda i budete u stanju da zadovoljite Allah Đelešanu, onda možemo vjerovati da će Allah Đelešanu tretirati vaše potomke na vrlo lijep način. Dok Islam kaže roditeljima, posvetite pažnju djeci i molite Allaha za njih. Islam također savjetuje djeci i kaže, vi također imate određene odgovornosti kad ste zreli, kad odrastete. Onda roditelji imaju neka prava prema vama, treba da ispunite ta njihova prava. Ovo su veze u odnosima i kad to dođe zajedno, onda ćete biti u stanju da stvorite vrlo miroljubivo društvo. Kako je važno onda ispuniti dužnosti prema svojim roditeljima i koliko je to važno? Shvatanje toga treba da to shvatite, muslimani to shvatate i mladići, dječaci, kada dječaci postanu odrasli, treba da znaju kako da ispune dužnosti prema svojim roditeljima i majci. Obično mi sjeli sam u jednoj prilici i rekao, kad osoba Abdullah bin Amr on prenosi zapravo ovo, rekao kako je neki čovjek došao časnom poslaniku i rekao, ja želim ići u džihad, u rat. Časni poslanik je rekao, su tebi roditelji živi? Rekao, da, živi su. Časni poslanik je onda rekao, onda pazi na roditelje, to je tvoj džihad. Dakle, služenje roditeljima, čovjek može to razumjeti iz upravo ovog izjave ovog časnog poslanika. Pokazati roditeljima ljubav i naklonost, treba da budete ljubazni i prema prijateljima svoga oca. Časni poslanik je spomenuo o tome. U jednoj prilici je rekao,
vrlo dobra pobožnost od strane osobe je da treba da bude vrlo ljubazan prema prijateljima svoga oca kad njegov otac umre. Objašnjavajući to dalje, u jednoj prilici on kaže, časni poslanik je rekao, i to je spomenuto u hadisu na ovaj način, Abu Sel Hadi kaže, bili smo u društvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i jedan čovjek iz plemena Beni Salma je došao i pitao je: o Božji poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, poslije smrti roditelja ima li kakva dobra stvar koju ja mogu činiti u njihovo ime? Časni poslanik je rekao: da, zašto da ne, moli Allaha za njih, čini dove za njih i traži oprost za njih i obećanja koje su oni dali, ispuni ta obećanja i prema njihovoj rodbini, njihovim, tretira ih lijepo kao što su i vaši roditelji tretirali u toku života, i također poštujte prijatelje svojih roditelja i tretirajte ih na lijep način. Onda u jednoj prilici časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: svako ko želi da njegov život bude produžen i da njegovo potomstvo bude produženo, onda treba da vrlo lijepo tretira svoje roditelje i ovaj način nije jednostavno da djeca uživaju samo svoj život, nego kad postanu zreli, na njima su određene odgovornosti i dužnosti prema roditeljima i oni treba da ispuni te dužnosti. Poslije sklapanja braka, pogotovo prema ovim, treba posebne pažnje posvetiti onda ovim odgovornostima. Ako čovjek vrlo lijepo, na lijep način ispunjava svoje dužnosti prema ženi i također služi potrebama roditelja, ispunjava njihove potrebe, i on također onda objašnjava ženi na lijep način kakva je važnost punca i punice, i on lično sam zna tu stvar, onda će to biti vrlo dobro da se stvori vrlo lijepa atmosfera u porodici. Ponekad, zbog religijske razlike neke religijske, postoji razlika između oca i djeteta. Ima nekih novih Ahmedi koji postavljaju ova pitanja. U ovakvim situacijama djeca takvih roditelja koji nisu primili sami, nisu vjernici, nisu ušli u džemat, oni moraju tretirati roditelje vrlo ljubazno i služiti im. U toku putovanja u Batali jedan put je obećan Mesija alejhi selam, šejh Abdurrahman sahib, on je pitao nešto o svom ocu i poslije toga on ga je posavjetovao i rekao: ti treba da činiš dove za njih, oni nisu bili muslimani, i na svaki način treba da nastojite da budete ljubazni prema roditeljima i treba da pokazujete dobar moral tako da oni budu uvjereni o ljepoti islama. Ovakav dobar primjer je tako snažna stvar da niko ne može s tim da se nadmeće. Ovo je standard dobre vjere, da kao rezultat toga osoba stekne dobar moral, visoki standard toga morala i postane vrlo odlikovana osoba koja se razlikuje od drugih. Može biti da Allah dželešanhu stvori ljubav prema islam kod drugih roditelja u vašim srcima kroz vaš dobar primjer. Niko vas ne zaustavlja od dobrog tretmana prema vašim roditeljima. I bez obzira na religiju treba da slušate svoje roditelje, da budete slušati, da ih poštujete i da ih slušate cijelim svojim srcem. Također u pronošenju poruke vaš jezik mora biti blag i da pokažete dobar moral, i u drugim slučajevima i vrlo detaljan odgovor je dao obećani Mesija alejhi selam, gdje otac je bio musliman. Neko je pitao služenje roditeljima i poslušnost roditeljima, da Allah učinio to obavezujući, međutim on je rekao, čovjek je rekao: u mom slučaju moji roditelji oni se snažno suprotstavljaju ovoj zajednici, znači Ahmedijatu, i kad on je rekao
kad želio da dadnem zavjet bajata, obično me sjeli samo, moji roditelji su rekli nemoj čak ni da tražiš da nas vidiš, nemoj nam pisati ni pisma. Kako onda ja mogu ispuniti te obaveze da služim svojim roditeljima? Obično mi se je rekao služi, međutim oni su rekli nemoj tražiti da nas vidiš uopšte. Kako onda ja mogu da služim onda roditeljima u ovom slučaju? Običan Mesija alejhi selam je rekao, časni Kur'an gdje je spomenuta poslušnost i služenje roditeljima, data je naredba, a Allah dželešanu također kaže uz to to jest u prijevodu ovo znači Allah zna vrlo dobro šta je u tvom srcu. Ako si bogobojazna, pobožna osoba, onda Allah zaista najviše oprašta onima koji su naklonjeni Allahu. Ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su također patili od ovih problema zbog religijskih prepreka i teškoća. Imali su problema prema svojim roditeljima i familiji. Dakle, treba da ih služiš gdje god se pokaže prilika i nemoj da to nikakva prilika propustiš priliku da ih služiš. Ali samo zbog religije i dajući višu prednost i više, ako više voliš zadovoljstvo Allahovo, ako treba to da uradiš, uvijek uradi tako i uvijek budite pošteni. I također molite Allaha za svoje roditelje. Rekao i ti moli Allaha za svoje roditelje. Ovo nije samo nedavno. Hazret Ibrahim alejhi selam je također imao istu situaciju. U svakom slučaju, Allahova dužnost prema Allahu je prva dužnost i ispunite njihova dužnosti prema njima i njihova prava koliko god možete i također molite Allaha za njih i pažnja mora biti uvijek okrenuta prema tome, ka tome. Mnogi ljudi danas pitaju kakve su odgovornosti i dužnosti prema roditeljima i kako to možemo ispuniti. Dakle, ovaj odgovor treba biti dovoljno za sve ove ljude koji postavljaju takva pitanja. U svakom slučaju, razni položaj muškarca, njihove odgovornosti i dužnosti tu, koji idu uz to, treba da nastoji da sve svoje dužnosti ispuni u svakoj situaciji i u svim ovim svojstvima. I trebaju biti primjer žene u kući i moraju stvoriti u svojim kućama ljubav i naklonost. Muškarac je muž, otac, sin. I u ovom pogledu on mora u cijelosti razumjeti svoje dužnosti i postoji razni položaj čovjekov i ovo što sam ja spomenuo ovdje i temeljni identitet porodice i mir u društvu, to može biti utemeljeno samo ako ovaj entitet postoji kao jedan entitet, to je porodica. पैदा करने की कोशिश की जाए। अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.